Djelen. Evo, kad sam nešto palio man. Prošli put se nismo slikali kod one djelene statue dvije. Evo i tamo. One dvije statue, kad sam rekli slikat ćemo se ne vratili. Ćao. Evo ti ga. Jesam ti rekao? Jedna obrela, dvije, čez, šest piva. 15 dolara. Ja sam ti rekao, vrate, da je povećana. E, Karibijan kajica, aj sratim ovdje života ću. Znaš, sljedeće... Sljedeće nedelje ima party, dobar, maske bar, znaš se? Pa idemo kupimo neke maske danas, ako nađemo nešto. Ja sam mišao... Za što? Za party.